Dobrodošli u Kontrapovijest. O tome što se događalo s pripadnicima poraženih vojski, prije svega Ustašama i Četnicima, ali i brojnim civilima koji su ih podržavali nakon završetka drugog svjetskog rata, razgovaram s profesorom Ivom Goštinom. Profesore, dobrodošli u Kontrapovijest. Hvala na pozivu da sam tu e idemo se malo vratiti prije nego što dođemo do ove situacije nakon 15. svibnja e, ne, u, u travnju smo recimo tako 45. pet e, srijemski front je probijen što se događa u zagrebu dakle imamo ustaše na vlasti još uvijek tu su i ipak i pripadnici njemačke države i njemačke vojske kakve su dileme da se prvo njima posvetimo kakve su dileme pred, pred, pred dakle ustašama i Njemcima u tom trenutku pa zapravo više dilema nema front se urušava. Sovjeti su praktički u Berlinu. Hitler već razmišlja o samoubojstvu. Ovaj front koji se držao u Srijemu je posljednjih dana travnja počeo pucati i u jednom trenutku je na Bilogori puknuo. Prema tome počelo je približavanje partizana, odnosno na Jugoslavica sada već Jugoslavenske armije i sa Sjeveroistoka, a glavnina partizanskih snaga približavala se sa juga, odnosno Jugoistoka i Jugozapada, dakle preko sa druge strane Save i Kupe. E, situacija je bila beznadna. Vidjelo se da e, Njemačka gubi rat, a sa njome i njezin posljednji saveznik, to je bila nezavisna država Hrvatska. Činjenica jest da je u Zagrebu postojala e, jedna atmosfera vrlo čudna koju je kreiralo državno vodstvo da spavelićem na čelu, da će, se, da će se NDH braniti, pričalo se o takozvani zvoni mirovoj liniji koja bi išla od Virovitice do Karlovca, to bi bila vanjska linija, pa onda malo jedna bliža gradu i onda u konačnici sama sam centar grada bi se branio u toj trećoj liniji, međutim sve to skupa je bila jedna šarena laža, jedno dovođenje ljudi u, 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 u potpunu um, um, zabludu, zabludu jer Pavelić je već krajem 1944. svoju familiju prebacio u Austriju i on je znao da, ih, da je ga ona tamo čeka. Tako da je... je, li bilo, mislim, je, li bilo je li, I ova... tako je povlačenje bilo Pitanje dana Aha, ali mislim I, i ono što, što se stvorilo nekako Potpuno pogrešno po meni u zadnjih 30 godina O nekakvim hrabrim ustašama Međutim, e, dakle da li je postojalo nekakvih ozbiljnih rasprava o tome, mislim, nije baš da Ustaša nema, nije baš da domobrana nema, nije baš da ni, ni, ni Njemaca nema, ne, da Njemaca ipak je brane bilo, Zagreb? Njemaca je bilo otprilike 300.000 na ovom širem prostoru, mm -hmm. jer su se oni povlačili sukcesivno prethodnih mjeseci iz Grčke i uopće sa jugoistoka Europe, iz istočnih dijelova bivše Jugoslavije, prema Zagrebu i tu su ostali na ovom prostoru prilično mnogo, tako da i zbog toga partizani nisu išli prethodnih mjeseci u oslobađanje Zagreba, iako ih je na širem prostoru bilo mnogo. Međutim, vidjelo se da bi to bilo vrlo teško, osim toga izrkovalo bi velika rušenja i naravno civilne žrtve. Bilo je ideja, međutim one su se obijale o, o, o realnost. Dakle, nije kao prvo pod kraj travnja je Njemačka, dakle Njemačko vrhovna komanda naredila povlačenje. Uh -huh. I Aleksander Aleksandar von Leer koji je bio i dalje nadležan ovdje, je naredio od prvog dakle, svibnja da krene povlačenje njemačke vojske. Njemci su se počeli povlačiti iz Zagreba 5. i 6. svibnja i 7., 6. i 7. je krenulo, krenulo su Ustaše zajedno sa dakle, svim jedinicama dakle HOSA, dakle ne samo ustaše nego i domobrani i jedan dio naroda. E što je sa tim narodom? Od taj narod, dakle u jednom trenutku koliko ljudi i od sve dolaze? Pa možemo se, dakle, postoje samo procjene. Ono što je realno za uh, us, reći uh, ustaša i domobrana Um, iako te jedinice postoje i one postoje međutim one su puno manje nego li što su bile četrdeset ili u sljedećim godinama kada su osnovane može se reći da je između sto i sto petnaest tisuća uh, dakle vojnika mm -hmm. hosa krenula prema bleiburgu među njima je bilo i onih koji su bili povučeni na, uh, dakle, dakle recimo iz ustaške mladeži koji nisu htjeli uh, a naroda običnog? A naroda običnog, kad se gleda različit... Dakle, nitko nije imao pregled, ni tada, ni danas, nad cjelinom tog događaja. su ti, kad govorimo o narodu? jesu li to uglavnom Zagrebčani, ili su to ljudi... Od... Ne, bilo je ljudi koji su dolazili Zagrebe na rastu u prv, uh, zadnjih nekoliko mjeseci zbog e, bombardiranja, zbog e, općeg kaosa u državi, zbog toga što su se ljudi sklanjali, sklanjali u Zagreb jer su imali, bili popaljenih sela. Dakle, više stotina tisuća ljudi je došlo do Zagreba i oni su se povlačili, ali povlačili su se i iz drugih dijelova zemlje. Po onome što vidimo e, iz tih e, svjedočanstava, čini se da je recimo civila, pratećih civila u toj koloni bilo recimo u pola manje. Mm -hmm. Možemo govoriti o nekih tisuća ljudi mm -hmm. koji su krenuli prema zapadu, odnosno u konačnici prema Bleiburgu E sad, u Zagrebu rekli ste da dakle, donosi se odluka negdje petog na šesti da kreće ta kako uopće izgleda ta kolona? Od kuda oni, iz, iz kojeg dijela Zagreba i kuda idu? Da, e, mislim, Mi danas znamo, oni su došli do Blajburga. Da li je to bio cilj došli do Blajburga? Da li svi imaju isti cilj ili ima više pravaca? Ne, e, pravac je bio, e, glavni pravac je na Dravograd, mm -hmm. dakle, na Dravograd i dalje... Dakle, granica Slovenije i Austrije. Sloven, današnja granica Slovenije i Austrije je ona bila najbliža. Mm -hmm. e, tako da se krenulo u tri kolone, jedna je išla e, Zagreb, pa preko Zidanog mosta dalje u Celje, druga je išla malo sjevernije dakle od Pušće pa onda dalje, preko, tamo preko Rogaške. zapadnog, zapadnog, najzapadnijih dijelova Zagorja, tamo se prelazilo prema početrku i treća je išla preko Rogaške Slatine Aha. i sve su se zapravo spaljale do iza otprilike Celja odnosno sjevernije od Maribora. Kada su te ustaške kolone, dakle, partizani još nisu sklopili, dakle, bilo je dost, recimo, relativno mnogo slovenskih jedinica na terenu, ali oni nisu bile dovoljno snažne da zaustave kolonu, a uh, jake partizanske strange Treće armije su dolazile iz pravca Vjerovitice, mm -hmm. dakle sa istoka, su dolazile i zatvarale taj... U zdravu znači idu. U zdravu uh, i zatvarale su mogućnost da se, da se uh, prođe prema Austriji. Međutim, to se bilo pitanje sati, dakle to je bila bitka sa vremenom. I oni su bili naravno dovoljno snažni da zaustave tu kolonu. Uh, do prvih partizani su e, zajedno sa, e, odnosno bilo je tih e, kontakata oko može biti ne predaje, jer partizanska strana je stalno govorila pa Njemci su, već to je Tav, bio deveti, osmi, i deseti. Dakle, Rajh je kapitulirao, prema tome i vi na neki način formalno, pravno A imate pa, da, ono, obavezu. Da dakle, u tom trenutku Njemci koji su u koloni, što predaju oružje? a pa oni se uglavnom predaju ili neke jedinice pokušavaju se probiti prema Austriji, uspijevaju to jer znaju da kod zapadnih saveznika će imati bolji tretman nego ovdje u Jugoslaviji. E, sami ustaše na najmanje četiri mjesta znamo da je došlo do parcijalnih pregovora oko, to, oko predaje, međutim nigdje se to nije dogodilo i u samom celju ne, ali već na izlasku u celja, iz selja prema sjeveru E, došlo je do prvih čarki, a onda su se one intenzivirale u dolini Mislinje, tamo kod Slovengradeca i Dravograda, gdje su Ustaše pokušale probiti mm -hmm. e, taj sada već stegnuti obroč mm -hmm. i zapravo blokadu e, Jugoslavenske armije prema Austriji. E, u tom trenutku, dakle, to je bio 12., 13., 14. E, svibnja, e, te bitke, te bitka je, ta te bitka je bila grozna sa obostrano golemim e, gubicima većima na ustaško domobranskoj strani iz jednostavnog razloga što su oni morali napadati a partizani su imali artiljeriju e, treća armija imala preko hiljadu mrtvih tu ne računamo e, dakle, slovenske od... završetka rata, u rata Europi. da E, preko ono što su e, izvijestili, dakle vjerojatno je bilo i više, bilo je i nestalih, dakle to su bile, to je bila klaonica. U jednom trenutku se shvatilo dakle e, ta vojska, ta ustaše i domobrani su jednim dijelom bili obezglavljeni jer je naravno Pavelić predao vrhovnu komandu Luboriću, a Luborić je kad je vidio šta se događa nakon celja jednostavno javio da se on vraća i on se vratio do Zagreba i prošao kroz Zagreb, otišao na papuk preko Mađarske otišao u zapadnu Europu, dakle pustio je armiju praktički svoju vojsku, svoje ljude obezglavljene. A Pavelić? A Pavlić je otišao već prije. Ali nije u ovoj glavnoj koloniji. Ne, ne, ne. Sad. On je već e, davno prešao, nekoliko dana ranije je prešao Austrijsku granicu i onda se... Krenuo prema svojoj obitelji. I krenuo prema svojoj obitelji itd., itd., itd. i tako dalje i tako dalje. Njega više zapravo u ovoj priči nema. E, u jednom trenutku je hvaćeno da se na Dravogradu dakle, gine i da se ne može dalje. Jedan od onih koji je došao do Argentine je rekao da smo preko leševa svojih suboraca išli putem prema slobodi, dakle prema, prema zapadu. E, seljaci u Dolini Misljine koji su morali pokapati poslije bitke e, poginule. Netko je svjedočio da je u jedno, na nekoliko masovnih grobnica bilo 4000 mrtvih mm -hmm. leševa. Možete misliti kako je to onda izgledalo. I onda je došlo do... Dakle, e, vidjelo se da e, ne mogu, preko ne, ne mogu preko Dragograda, napravili su e, zapravo jedan manevar prema, e, prema jugo, e, jugozapadu, e, na pravcu prema Blajburgu. Tu je došla jedna relativno e, mala i još e, neiskusna vojvođanska jedinica, 51. brigada, koja se zapravo nije njima mogla suprotstaviti toj glavnini mm. ustaških snaga i oni su prešli preko jednim dijelom u austriju mm. i mislili su dakle to je još jedan od ustaških mitova oni su smatrali da bi evo ga, sada kad su oni došli zapravo se oni predali Britancima i da će ih Britanci onda primiti kao neku vrstu savezničke vojske jer, jer eto, oni će se zajedno boriti protiv komunizma. Da, da možda malo samo pojasnimo ljudima, dakle, Blajburg je jedno malo mjestašce, veliko je polje i tim cijelim prostorom dominira dvorac Britanci su dakle tu već i sada dakle, ta masa Ustaša ali tu su i Četnici i Srpski i Crnogor i to stanovništvo. Kako dakle kreću, dakle dozvoli Dampu sada jedinice Jugoslavijske, ajme, i kako kreću pregovori? Pregovori, zapravo nisu bili pregovori. Mm -hmm. To Britanci nisu ni dozvolili. Taj Major Scott, koji je bio u ime e, Britanske vojske e, zadužen za, mm -hmm. za pregovaranje, zapravo nije pregovarao, On nije čak, čak htio niti primiti e, odnosno nije dozvolio e, da se pregovara, nego je on rekao, gledajte, ja imam Uvjeti su takve i takve. Da, direktive su takve i takve. Ja sam dobio iz zapovjedništva. Vi se morate, ne da se predajete, ne možete se predati nama, nego se morate vratiti i bit ćete repatrirani u Jugoslaviju. Ovdje su naši saveznici, došli su u ostalom predstavnici partizanski koji su bili formalno, pravno i sudionici tih pregovora uh -huh. i počelo je na Blajburskom polju kad su ljudi čuli šta se događa, e, najedanput je nastao šok, uh -huh. a onda nakon toga je došlo do nekog puškaranja, ljudi su bili nezadovoljni, e, neki su počeli bježati, i dosta njih je pobjeglo kroz šumu jer to polje je bilo otvoreno. Uh -huh. Britanci jednostavno nisu imali niti dovoljno vojnika da ih sve zaustave, a u krajnjoj lini vjerojatno volje. Ni previše volja, ali uostalom um, oni bojali su se recimo kad bi morali prihvatiti toliku masu ljudi pa onda i civila o kojima se govorilo, a sve Ustaške, izjave tada su zapravo govorile o dvjesto tristo tisuća mm -hmm. možda i pol milijuna ljudi je te, te su se brojke napuhavale kao da se pokaže tragedija naroda mm -hmm. i uopće vojske a zapravo je to još dodatno e, one raspoloživalo Britance jer su shvatili da oni nemaju nikakvih mogućnosti primiti toliki, da, ja. toliki broj. Ljudi, u eventualnom sukobu, bu, ako bi. Naravno ako bi se taj dogodio, naprav. međutim taj sukop se nije mogao, nije dogodio i nije mogao dogoditi, iako baš i nije bilo sve čisto da, da. u tim odnosima saveznika Međutim, postojalo je nešto ipak ostalo od tog četrdeset 1942. do 1944. četrdeset 1945. a to je da smo mi bili braća po brother I brotherhood. Niko ne bi da, nagovorio te Britance se. da ratuju protiv... Pa ne bi ni, ni, ni Titu nije se isplatilo da, da, da. se sada zakrvi sa e, Britancima i, i Amerikancima. E, e, samo da, dakle, i, I sad imamo dakle, tu situaciju, uh, uh, vraća se ovo, da tako kažemo, uh, delegacija iz dvorca, ljudi su dolje, neki su uspjeli pobići, neki nisu, međutim, uh, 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 da li partizani imaju u tom trenutku, odnosno jedinice Jugoslavenske armije, dakle, da li imaju jasnu viziju što s tim ljudima, dakle, pod A treba ih vratiti u Jugoslaviju, ali što onda s njima? E, pa dobivale su se naredbe. E, jedna od naredbi je bila da se niko ne smije streljati. To je bila Titova depeša, odnosno da se svi ljudi moraju, svi koji su uhvaćeni, mm -hmm. da se uz revers moraju predati višem zapovjedništvu. Jednim dijelom se ta naredba poštivala, jednim dijelom ne. Dakle, u onom trenutku kad su se ljudi, pazite, tu nije bilo Četnika. Četnici su završili na Teznom mm -hmm. kod Maribora, dakle, ja mislim jedno 50-60 km istočnije i možda i više, ne, ako ne griješim. E, ono što znamo, slovenski domobrani su pak u Kočevskom rogu, to je na potpuno drugom kraju Slovenije, završili. E, ono što se zapravo tada dogodilo je da kad su se ti vojnici vratili u, u e, Jugoslaviju, dakle u Sloveniju, e, postupak je bio trojak, neki koje su prepoznali, jedan manji broj, ali one koje su prepoznali kao zločince, recimo Ivicu Matkovića, koji je bio jedan od zapovjednika Jasenovca, izgleda da su ubili na licu mjesta. Nekoga ga je prepoznao, dobio je metak u čelo. E, I bilo je takvih. E, recimo, pukovnik Franjo Sudar, jedan od rasova, je e, njega Ivan Mišković baš isljeđivao i baš na Blajburgu i e, sudar je rekao Miškoviću, znaš, da smo mi tebe ulovili, tvoja sudbina bi bila ista takva kakva će biti sad moja. Dakle, on je bio potpuno svjestan da će ga, da on neće dočekati sud. Dakle, to je bio to je bilo... To je bila prva grupa. Prva, prva grupa. Druga grupa je bila e, ministara visokih e, dužnostnika koji su uhvaćeni i koji su na kam, stavljeni na kamione i e, odbačeni, odnosno transportirani u Zagreb gdje su imali suđenje u narednim mjesecima. To suđenje, koliko je ono bilo pravedno, mm. korektno, po onim uzusima, po onim um, procedurama kakve su onda bile, možemo reći da su bile relativno da su je bilo relativno pošteno s time da ni recimo nacistički zločinci u nienbeg u onoj prvoj grupi nisu A imali u Norveškoj pravo. ili, u, Nizemskoj, ili francuskoj? u francuskoj u francuskoj osam do tisuća ljudi je smaknuto kolaboracionista francuskih je smaknuto bez suda uh -huh. dakle toliko o francuskoj koja je koljevka demokracije ovdje je, su imali pravično suđenje treba reći da recimo ova prva E, ovi u, u Nürnbergu, dakle taj prva liga tih nacističkih zločinaca nije imala pravo na žalbu. Mm -hmm. Dakle, njima je prva prvostupanjska presuda bila izvršna, veliki dio njih je e, osuđen na smrti, streljan ili obješen. I treći su bili ovi koji su krenuli na taj put prema logorima unutrašnjosti jugoslavije ne, jedni, neki od najvećih su bili samobor kanal prečko dakle samobor u samoboru kanal prečko u zagrebu dubovac, dubovac u karlovcu sisak i tako dalje uh -huh. koji su dakle e, išli u te logore zarobljeničke E, neki sve do Juga Makedonije, dakle... tu dakle, u imamo i taj e, moment sramoćenja, u stvari javnog pokazivanja pred ljudima. A, imamo, ali mislim da je bilo važnije prvo objektivno transportnih sredstava da bi se utovarilo na kamione i vlakove nije bilo jer su pruge bile razrušene, mm. velikim dakle vlakovi praktički gotovo da nisu vozili, kamiona bi, je bilo mm. nevjerojatno malo prema tome da, da. trebalo mm, se pješačiti. međutim da. u tih u tim uh, kolonama je uh, nisu imali dovoljno jesti, uh, hrane vode bilo je povremenih prebijanja. Znalo se dogoditi da oni koji su iznemogli i pali da su bili streljani. Prema tome, uistinu se te kolone može zvati, možemo nazvati križnim putem, koliko god je križni put ipak jedna simbolička... Da, da. I vezana uz nekoga koji ipak bio pravedni dosta od onih koji su bili u ovim kolonama. Ali, ali da se vratimo na ovo, mislim, to, dakle, imamo titove direktive ne ubijati i tako dalje. Međutim, mnogi će reći da, ali, mislim, ubijanja masovnog je ipak bilo. Mi danas ne znamo točne brojke, ali to su svakako velike brojke i ono što će mnogi reći, da, Titovih direktiva nemojte ubijati je bilo, međutim, niko nije kažen zbog toga što je ubijen. Dakle, šta, šta znamo o tim ubijenjima? Ona kreću u stvari i koliko dugo traju u stvari tam egzekucije? Pa kao prvo, imamo dva, dakle, najmasovniju grobnicu imamo u Teznom, kod Maribora. To je jedan, 99. mislim da je otkopan taj rov, protutenkovski, koji je bio dugačak nekih 900 metara. 70 metara zbog izgradnje autoputa tamo kod Maribora je bilo otkopano uh -huh. i tamo je nađeno nekih jedna tisuća sto leševa a onda su napravljena samo sondiranja uh -huh. do kraja rova onog vidljivog i ustanovilo se da u ovom 70 metara postoji jedna leševa a da u ovim, po ovim sondama koje su napravljene do kraja rova sve manje i manje da bi na kraju rova praktički nije bio više nitko e, bačen dakle taj leš e, ono što je zapravo revizionistička e, kombinacija i manipulacija jest da se proglasilo da je tamo stradalo 15.000 tisuća hrvata Uh -huh. i da je tamo ubijeno petnaest tisuća Hrvata. Kao prvo, u Teznom znamo da je otprilike 20% bilo Srba, uh -huh. ubijenih u toj grobi. Dakle, otprilike 20%. To nisu bili samo Četnici, tu su bili i Ljotićevci, uh -huh. i Nedićevci, i drugi dakle, kolaboracijonisti. E, prema tome, tu, tu je bilo i Srba, ne samo Ustaša. E, ovdje su bili Ustaš, Ustaše i domobranski oficiri uh -huh. streljani i to su razvrstani u tom prihvatnom logoru, prolaznom logoru u Mariboru, odveden je na Tezno, koje je 5 do 10 km daleko od samog centra Maribora, i tu su oni streljani. Dakle, kad se, kaže, prvo nisu to bili Hrvati, nego su to, recimo, bili Ustaše i domobrani, dakle nije bilo civila, to su bili isključivo vojnici. Drugo, kad se pomnoži e, ovaj broj koji je u centralnom dijelu rova sa ukupnom dužinom rova, dobijete 15 tisuća. Ali kada počnete računati da u, dru, u ovim pokrajenjim dijelovima rova ova, više nema toliko ljudi, onda dođete otprilike do dvije i pol do četiri tisuće. A dobro, ubijenih. recimo danas imamo li nekoga ko se bavi time i ko bi mogao, mislim, teško je procjenjivati uvijek se sa brojkama, ali ukupno, dakle, nakon 15. svibnja, u tih nekoliko tjedana, koliko, koliko te brojke mogu Glede, biti? Gledajte, ja sam napisao jedan tekst o Blajburgu i, i križnom putu dvije uh, i 2019. je izašao na dvjesto stranica, a onda nakon toga svih ovih godina sam pokušavao izračunati e, otprilike ili procijeniti koliko bi to bilo. E, mogu sada reći da znam manje nego li što sam znao prije. E, naime, zadnja brojka koja je izašla o Bleiburgu i broju žrtava je 13.300. to je zapravo brojka Vukojevićeve komisije mm -hmm koja je završila s radom 1999. Dakle, prije točno 25 godina. Međutim, u tom mi taj popis nemamo. On... on e, Mislite da je on veći ili manji ukupni broj svih ubijenih? Pa, vjerojatno nešto veći, ali, ali, na tom popisu, dakle, ja sam išao gledati neke od žrtvoslova. Postoji čitava jedna literatura žrtvoslovna koja se izdavala 90. i 2000. godina po regijama, po gradovima, u kojima, recimo, vi imate u žrtve komunističkog terora, a u njih su, u njih su ubrajane i žrtve Blajburga, imate neko, neke ljude koje, za koje je ustanovljeno da su umrli u 73. ili 59. devet Uh, imate puno netočnosti ono što se recimo uh, ljudima koji rade na jasenovačkom popisu prigovara da, da, da se manipulira ja mislim da je u ovom slučaju toga više. puno više mm -hmm. osim toga kada gledate neke žrtvoslove onda uh, uh, tu je i realan problem da u zadnjim mjesecima rata praktički kontakta mnogih vojnika sa svojim E, sa svojim rodnim krajem gotovo da nije bilo uh -huh. i svi oni koji su recimo stradali četrdeset ili prvih mjeseci četrdeset su upisivani u Blajburske žrtve uh -huh. ostalo je recimo u duvanjskom žrtvoslovu e, je ostala kao žrtva komunističkog zločina u e, jedna čobanica koju su navodno silovali u Dbaši 48. 49. na jednom pašnjaku. Ili za jedan ravno kotarski žrtvoslov upisani su kao komunističke žrtve trojica srpskih dječaka koji su stradali od bombe koju su detonirali, koju su našli u savezničkom avionu. Dakle, imate gomilu, Veliki prostor za manipulaciju. Prostor za manipulaciju i ne postoji u tom, ajmo tako reći, u tim krugovima koji se time bave, uključujući i crkvu, ne postoji apsolutno sada se vidi, nikakva volja da se dođe do konačnih brojaka. Ali sad ovako, za kraj, dakle, zadnje pitanje. Ipak su ljudi Poubijani, neki, dakle, većina i bez suda ili kako god. Kako bi danas Hrvatsko društvo trebalo se odnositi prema tome? Mi smo imali, dakle, da država sponzorira e, tamo komemoraciju, da se o tome priča kao, e, maltene, jedinom što se dogodilo na kraju rata. Kako bi Hrvatsko društvo trebalo danas gledati na taj događaj? E, pa, to je traumatičan događaj i jednim dijelom je to ratni zločin i zločin protiv čovječnosti. U istinu su tamo stradali dečki, Dečki, dakle, ne civili, ne žene i djeca. Žene i djeca su puštani, civili su puštani. To treba reći. Prestati, treba prestati sa manipulacijama i, e, odgo, dakle, sa onim, sa pričanjem onoga što se nije dogodilo. Dobre. Jer je to jasno. Drugo, e, to nisu, oni nisu stradali zato što su Hrvati. Mm -hmm. Nego zato što su bili Ustaše ili domobrani. Mm -hmm. Mogu, dakle, dozvoljavam da su bili nevini. Treća stvar koju valja reći je to da su oni... Uh, da neki od njih uh, su uh, možda bili zločinci, neki od njih su i počinili neki zločin, vjerojatno, i, a moguće, da nisu zaslužili smrt. Prema tome mm. i to treba reći. Mogu, možda su napravili nešto, neki manji prijestup, da smrt nisu zaslužili. Prema tome, bilo je ljudi koji su stradali nevini, bilo je ljudi koji su napravili nešto, a nisu zaslužili smrt i njih treba komemorirati. Međutim, treba prethodno reći da su ti ljudi bili svjesno ili nesvjesno na krivoj strani. I da jedina prava strana u drugom svjetskom ratu na prostoru bivše Jugoslavije su bili partizani. Svi ovi ostali, domobrani, ustaše, četnici, belogardejci, balisti, da sad ne spominjem sve koje, koji su bili na ovoj krivoj strani, a bili su kolaboracionisti, su bili na krivoj strani. I to tako treba reći. I na, dakle, kad bi se formulirala jedna korektna, adekvatna kultura sjećanja, onda kažet, onda treba reći da Hrvatska je antifašistička zemlja. Mi smo, dakle, naša vojska je bila, su bili partizani, odnosno Narodno Tlobodločka vojska, nazovimo je kako hoćemo. Ovo su bili ljudi koji su bili na onoj drugoj strani. Mi ih komemoriramo, štujemo činjenicu da su oni bili... E, Eto možda i zavedeni, ali štujemo tu njihovu e, pogibiju odnosno. I osuđujemo oni... zločin, svaki zločin koji i je onaj, I taj zločin koji se dogodio naravno da, da osuđujemo. Ali opet se vraćam na, na činjenicu naravno. Da, da, bilo... da moramo znati ko je bio napravio ako nešto. Ja, ja bih privično. rekao za kraj, dakle uh, ono što se kod nas događa ne bi smjelo događati, dakle ustaški pokret ne smijemo gledati kroz ono što se događalo nakon petnaestpet ali ni partizanski pokret ne možemo gledati kroz ono što se događalo nakon petnaestpet dakle jer sve je imalo svoju predpovijest, i partizanska borba, ali i ustaški. Naravno ne može se dakle, ne, ne, ne može se NDH gledati odnosno ustaški zločin E, odnosno pardon gleda ovo perspektiva ustaša evo nas su nevine Tako po... je. kao da se e, u, za vrijeme ndh ništa nije dogodilo Tako nego je vladala neka liberalna demokracija kao da se ustaški zločin četrdeset svih kasnijih godina nije dogodio Tako. to je jednostavno izvlačenje pojedinačnih činjenica iz konteksta koje je jednoj skrupuloznoj perspektivi dakle gledanja na povijest je jednostavno neprihvatljiva profesore hvala vam na sudjelovanju hvala vama bilo je bi sve u današnjoj emisiji. Pratite nas i dalje na YouTube kanalu Vida TV i na svim ostalim društvenim mrežama. Vidimo se u sljedećoj emisiji.